Božidar Spasić, bivši obavještajac službe državne bezbjednosti, nedavno je na jednoj televiziji podijelio svoje razmišljanja u slučaju male Danke Ilić. Spasić je ukazao na to da je u istrazi promakla jedna ključna stvar koja bi mogla biti presudna za razumijevanje ovog tragičnog događaja. Spasić je naglasio važnost određenog vremenskog okvira kada je riječ o pronalaženju tijela djevojčice. Prema njegovim riječima, stručnjaci u oblasti bezbjednosti su saglasni da je nakon 27 sati boravka u šumi šansa za pronalaženje djeteta živog minimalne. Mi koji se bavimo tom problematikom rekli smo da nakon 27 sati u šumi dijete se neće naći živo. Nažalost, morali smo tako realno da razgovaramo, izjavio je Spasić. Dalje tok istrage je prema Spasićevim riječima započeo ispravno, usmjeravajući pažnju na majku i oca Danke Ilić jer su oni posljednji vidjeli dijete. Takav pristup je uobičajen u istragama jer istražitelji prvo razgovaraju sa osobama koje su posljednje bile u kontaktu sa nestalom osobom. Međutim, tok istrage je išao tako da se jedno vrijeme govorilo o majici, ocu i tako dalje. To jeste ispravno, jer tako odpočinje istraga. To su ljudi koji su je posljednji vidjeli, dodao je Spasić. Ipak Spasić je otkrio da je u kritičnom vremenskom intervalu, kada su roditelji bili pod istragom, došlo do nečega što je moglo biti od ključne važnosti za rješavanje slučaja. Naime, osumnjičeni su imali 4 dana slobode tokom kojih su mogli da učine bilo šta sa tijelom Danke Ilić. Upravo u tom vremenskom intervalu se dogodilo ono što je pasalo kao odgovor na pitanje na pronalaženju tijela. Nešto nam je promaklo da niko nije primijetio. Ljudi koji su naznačeni kao eventualne ubice su imali 4 dana luft, tako je tako kako stoji u pregledu, pa su mogli da urade bilo šta sa tijelom. Ta 4 dana su bila ključna, objasnio je Spasić. Izjava Božidara Spasića osvjetljava važan aspekt istrage koji je možda bio zanemaren. Ključni period od 4 dana tokom kojih su osumnjičeni imali slobodu da djeluju bez nadzora mogao bi biti presudan za razumijevanje događaja i pronalaženje tijela Danke Ilić. Ova otkrića otvaraju nova pitanja i zahtijevaju dodatnu pažnju i analizu kako bi se došlo do pravde za Danku Ilić.